skromno i u krugu obitelji. Tako će Brođani proslaviti blagdan Božića, primjereno trenutnim epidemiološkim prilikama. U krugu svoje obitelji, danas sa bratom, sutra sa svojom djecom i to je to. Oba dvoje su u Brodu, neće nas više biti od 7. Na sreću svi smo u Brodu. Hvala Bogu. U krugu obitelji, najuža obitelji s djecom, takva je situacija. Moramo se tom prilagoditi. Neće to biti zauvijek, to je sad tako. Izgleda i vrijeme nam je naklonjeno da moramo biti u svojoj porodici. I to vrlo, vrlo uskoj porodici. S obzirom na vrijeme, Bog se pobrinuo za sve. Strože epidemiološke mjere im ne smetaju. A meni to ne smeta, jer mi smo spremni na sve i držimo se mjera i poštivamo, a od vjere se nećemo svoje odreći. Dolazimo u crkvu svake nedjelje, čuvamo se, pazimo se, sve u redu. Kažu, prilika je ovo za povratak na istinske vrijednosti Božića. Da čovjek jednom shvati da su ovo znakovi sve vremena. Čovjek je nezasitan u svojim materijalnim sredstvima, u svojim željama da što više stvori, a da zaboravi na ono ko nas je stvorio i ko je osnovni koji sve to kreira. U početku bijaše riječ, i riječ bijaše u Boga, i riječ bijaše Bog. I riječ tijelo postade, i nastani se među nama, i vidje smo slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od Oca, pun milosti i istine. Božić se po posebnim epidemiološkim mjerama slavio i u crkvama. Umjesto gužvi, manji broj vjernika prisustvovao je svetim misama, no poruka s oltara, kao i prethodnih godina, poruka nade i optimizma. Bog koji od vječnosti postaje čovjekom. Ta riječ se utjelovljuje. Ne bilo kada, nego u trenutku kada želi Bog promijeniti svu povijest, ali svu budućnost svijeta i vremena, cijeloga čovječanstva, dati jednu novu nadu onima koji će doći, a onima koji su već došli do tada, dati im smisao. I u propovjedi poziv na iskonske vrijednosti Božića. Božić nije samo ono što vidimo i što čujemo. Svojim osjetilima možemo nekako u prvom trenutku dodirnuti i osjetiti, čuti. Božić je jedna tajna, jedno tajstvo. Nešto za što nam treba malo više vremena od možda neke pospanosti kojom smo i ove rane jutarnje sate došli na ovu svetu misu i želimo nekako da nam u prvi trenutak sve bude jasno, ali doista nam valja protrljati oči i na neki način načuliti uši da bi doživjeli onaj istinski susret s Bogom. Jer na Božić se Bog utjelovio i postao čovjekom. Došao sam kao jedan od vas, da me zagrlite, da me zavolite, da me uzmete u svoje naručje i nikad me ne ostavite. Eto, to je tajna Božje ljubavi. I zato ne možemo nikakvim razumom odgovoriti na ovo tajstvo. Ničime drugačije nego svojom ljubavom. Samo to Bog traži od nas. I svaki grijeh, svaki pad zaboravlja, ali ljubav želi dobiti, jer Bog je ljubav. Poruka vjernicima ovoga Božića. Budite svjetlo u današnjem svijetu. A onima koji su u mrtvoj tami, koji ne vide to svjetlo, ti budi ta riječ, ti budi to svjetlo koje sam upalio i po tebi u ovome svijetu, u ovome gradu, u ovome hrvatskome ljubljenome narodu,